sa skačenjem. 10 krugova bajka, 2 kruga trčanja na kraju. Sve se radi u smjeru kazetke na sat. Znači, kroz tranziciju se samo trči. Evo i u ime organizatora htio bih se zahvaliti svima koji su došli. Nadam se da ste se zabavili, da vam je bilo lijepo i vidimo se sljedeće godine.